intenzivan i plodan, ja bih rekla, sastanak vijeća za opće poslove. Ono što je stvarno važno, vijeće kojem Hrvatska predsjeda je utvrdilo mandat za pregovore o svekolikom ambicioznom partnerstvu s Velikom Britanijom. Dakle, to je vrlo važna odluka i time Europska unija i države članice su postale spremne za započeti pregovore s Velikom Britanijom. Dakle, znate da postoji prijelazno razdoblje, ono je započelo od trenutka izlaska Velike Britanije iz Europske unije i ono će trajati ukoliko britanska strana ne zatraži produženje, a za sada dobivamo samo signale da takvo produženje se neće zatražiti. Prema tome imat ćemo prijelazno razdoblje do kraja 2020. godine. U tom razdoblju trebali bi sklopiti ugovor o budućim odnosima s Velikom Britanijom. Naravno će biti vrlo zahtjevno. Pripremili smo jedan vrlo opsežan mandat koji u stvari je na tragu ono što je Europsko vijeće zatražilo od vijeća, dakle na tragu smjernice Europskog vijeća, ali isto tako i na tragu one političke deklaracije koje smo u jednom trenutku zajednički dogovorili EU strana, dakle Europska unija, sa Velikom Britanijom. Sad ćemo vidjeti hoćemo li tijekom pregovora ostati posvećeni toj političkoj deklaraciji ili će se stajališta strana razlikovati. A što se tiče proširenja, usvojena je, prihvaćena u stvari nova metodologija koju je izradila komisija i s druge strane jedan od ciljeva hrvatskog predsjedanja je naravno proširenje Europske unije, prije svega početak pregovora sa dvije države s kojima je prošle godine na malo nesretan način to odgođeno, Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Da, danas smo imali točku proširenje, međutim ako želimo biti posve precizni, dakle nismo usvojili to tu novu metodologiju, nego je smo dali priliku Europske komisiji da ona predstavi taj svoj prijedlog revidirane metodologije i da države članice mogu postaviti određena pitanja kako bi se stekli uvjeti da u narednom razdoblju, jednom kada vidimo i izvješće o zadnjem napretku i Sjeverne Makedonije i Albanije, kako bi se dakle stekli uvjeti da konačno donesemo i odluku o otvaranju pregovora za te dvije zemlje. Ono što stvarno hrvatsko predsjedništvo je vrlo posvećeno, je vrlo intenzivno radimo na tom kompromisu, radimo na tom stvaranju jednog konsenzusa kako bi u ožujku bili u mogućnosti donijeti dvije odluke. Dakle, to su dva usporedna procesa i mi potičemo njihovu dobru sinergiju. Očekujete da će to biti sve gotovo i da će se na sljedećem vijeću krajem ožujka moći dati konačnu odluku? Pa mi na tome radimo. Mi na tome radimo. Ja bih rekla da možemo biti optimistični. Naravno, još je posao pred nama. Moramo vidjeti kako će biti izvješće Europske komisije o ovim novim događanjima u Sjevernoj Makedoniji i Albaniji. Ono će biti za par dana dostupno nama državama članicama i tada računamo jednu vrlo ekstenzivnu raspravu koja će, ja vjerujem, dovesti do toga da se te dvije odluke mogu donijeti, dakle donesemo odluku o otvaranju pregovora za Sjevernu Makedoniju i Albaniju. Čelnici političkih skupina u Europskom parlamentu pisali su pismo predsjedništvu i vijeću u kojem se žale da postupak u okviru Article 7 ide sporo. Koji je komentar predsjedništva? Pa, hrvatsko predsjedništvo, jednako kao i finsko i ona predsjedništva prije toga, u kontaktu i određenim konzultacijama s Europskim parlamentom, mi smo ga primili na znanje. U tom pismu se na neki način izražava nezadovoljstvo i sa prethodnim finskim predsjedništvom, kao i sa naknadnim, dakle, predsjedništvima, gdje Europski parlament u stvari želi imati jednu puno čvršću, veću ulogu u postupku koji je pokrenut po članku 7. S druge strane, države članice okupljene u vijeću donijele su posebna pravila i to tijekom finskog predsjedanja u kojem su točno rekli na koji način institucije mogu sudjelovati u tom postupku i Europski parlament zaista nema pravo sjediti na sjednicama vijeća i tome sudjelovati u raspravi. A ono što Hrvatska namjerava, jednako kao što je činilo i predsjedništvo prije nas, biti u kontaktu sa Europskim parlamentom i iznalaziti neke načine neformalnih sastanaka u kojim ćemo mi moći razmijeniti informacije, jer to nam je zaista u obostranom interesu.